Nakon 12 godina čekanja, ali i posljednjih nekoliko godina političkih opstrukcija, načelnica općine Bilje Ružica Bilkić sa svojim je suradnicima konačno izgurala projekt gradnje novog dječjeg vrtića u Bilju. Danas su počeli pripremni radovi za izgradnju objekta na 2 etaže i ukupne bruto površine veće od 1000 četvornih metara. Izvođač radova osječka je tvrtka Gradnja, koja je na javnom natječaju bila najpovoljniji ponuđač s iznosom od 6 milijuna kuna. Kapacitet novog, najmodernije opremljenog vrtića bit će 120 mališana raspoređenih u 4 vrtićke i 2 jasličke grupe. Rok za izvođenje radova je 270 dana. Nakon što je kandidat koalicije SDP-a i HNS-a za župana Osječko-baranjskog Domagoj Hajduković već započeo svoju kampanju pod sloganom Svaki dan je bitan, danas su predstavljeni i kandidati za njegove zamjenike. Ispred koalicijskog partnera HNS-a to je Vinko Ručević, rođeni Osječanin koji se već afirmirao u poduzetničko-gospodarskim vodama, posebice sektoru vinogradarstva. Ispred županijske organizacije SDP-a kao kandidatkinja za zamjenicu župana predstavljena je Sanja Vargić, Žakovčanka koja se kao ugledna profesorica njemačkog i francuskog jezika dokazala u brojnim prosvjetno-društvenim aktivnostima. Nestranački kandidat za gradonačelnika Osijeka Ivica Vrkić susreo se na javnoj tribini sa stanovnicima gradske četvrti Tvrđa. Osudio je između ostalog potpuno zapušteno stanje stare gradske jezgre. Neshvatljivo je, kaže, da biser poput Tvrđe dosadašnja gradska vlast nije znala koristiti. Pa Tvrđa nije ni turističko središte, niti mjesto stanovanja, niti se s Tvrđom možemo pohvaliti, a imamo sve da tako bude, osim vlasti koja bi to znala postaviti na pravi način i zato tu vlast trebamo promijeniti, poručio je Vrkić. Mnogobrojnim građanima poručio je kako će sa svojom ekipom kad dođe na vlast stvoriti uvjete za kvalitetniji život te uz ostalo smanjivati režijske troškove. Drugu godinu za redom gradska knjižnica Vukovar uključila se u manifestaciju Noć knjige koja se ove godine provela u više od 170 knjižnica u cijeloj Hrvatskoj. Noć knjige u Vukovaru je održana u stilu američkog zapada te su brojni posjetitelji uživali u kaubojskoj glazbi uz djelatnike odjevene u karirane košulje uz kaubojske šešire u stilu divljeg zapada. Tema kauboja odabrana je jer je prije mjesec dana u Vukovarskoj knjižnici otvoren 5. American Corner u Hrvatskoj. Mališani su uživali u potjeri za blagom, izrađivala se klasična potjernica karikatura, a i plesao se kaubojski ples. Najveća gužva bila je od 20 do 22 sata kada je svaki posjetitelj dobivao na dar besplatno godišnje članstvo. Inače, gradska knjižnica Vukovar ima oko 3500 članova i preko 100.000 korisnika. Mlada osječka tenisačica Dona Vekić opravdala je poziciju prve nositeljice ITF Challenger turnira vrijednosti 50.000 dolara koji se ovog tjedna igra u Istanbulu. Dona je u prvom kolu 2 seta pobijedila rusku tenisačicu Maju Kacitadze. Prvi je set hrvatska tenisačica lako dobila rezultatom 6-2, dok je u drugom odlučivao taj break koji je Dona dobila 7-6, odnosno 7-5 u 13. igri. U Istanbulu se igra na otvorenim betonskim terenima, inače najomiljenijoj podlozi Osječanke koja je trenutačno 82. igračica svijeta. Za sutra prognostičari najavljuju sunčano i toplo, ponegdje već i vrlo toplo vrijeme. Puhat će prije podne slaba, poslije podne ponegdje umjeren jugozapadnjak. Jutarnja temperatura zraka uglavnom će se kretati od 8 do 12, a najviša dnevna između 22 i 27 stupnjeva Celzijevih.